U kripto svijetu imamo dvije vrste kupovina, dobru kupovinu i lošu kupovinu i ja ću vam pokazati svoje vlastito mišljenje, zato jer to nije financijski savjet, nije kripto savjet, kripto tržište je rizično i uvijek morate za sebe napraviti vaše vlastito istraživanje, nemojte ništa ovdje sad shvatiti kao savjet, već, sam, već kao samo moje osobno mišljenje. Početnici u kriptu najčešće rade loše kupovine, a ne one dobre. Naravno, neću vam sad reći koju kriptovalutu kupiti, nego ću vam reći način. Ajmo to podijeliti u dvije amo to podijeliti u dva načina. Sa crvenom ćemo. Kako kupuju početnici najčešće? Naprave nalog na nekoj kriptominjarnici. Kriptominjarnica imamo danas stotine tisuće. Svatko će za sebe odabrati neku koja njemu najbolje odgovara i tako dalje. I onda kad naprave nalog, odlučili su tamo kupiti neku kriptovalutu. Bitcoin Ethereum, Cardano, Fantom, ovo, ono. Nebitno sada koliko ih je, na tisuće ih je, tisuće ih je kriptovaluta. I što radi taj prosječan korisnik koji je prvi put ušao u kripto svijet i gdje on gubi novac? On uzima svoju Visa karticu, svoju MasterCard karticu, nebitno koju, i odmah to tamo poveže, klikne buy, klikne sve, kupi, odradi i on je happy jer je kupio svoju prvu kriptovalutu. Odlično, super, sve pet, on je zadovoljan i tako dalje. Kako radi pametan ulagač? Kako radi onaj koji je malo istražio cijeli ovaj kripto space, kripto svijet? Kako, kako radi onaj drugi? Onaj koji kupuje sa osmijehom, on ne radi karticu, on ne radi sa vizom, ne radi sa masterkartom. zato jer on zna ako je aktivni sudionik kripto scene, da njegova kupovina se događa svaki dan, svaki 5 dana, svaki 10 dana, konstantno nešto kupuje, kupuje, kupuje i na godišnjoj razini to je jako puno transakcija gdje se gubi fee. I zato pametan kripto ulagač, nakon što odabere kripto napravi sepa transfer sa banke pošalje eure direktno na kripto mjenjačnicu i to plati eventualno 1 euro, 1 dolar troška i onda kad ta sredstva su nakon dva dana, dan, dva, došla na mjenjačnicu, onda ima sredstva i onda krene kupovat. Znači ovdje pričamo impluzivna kupovina, impluzivan nagon, želim sad, želim odmah i odmah kad želiš sad, želiš odmah, nemaš sredstva, onda si osuđen da uzmeš svoju viza karticu i kupuješ na takav način. I zato probajte pametno kupovati, pametno investirati sredstva koja ste namijenili u Možete u kriptovalute, pošaljite preko SEPA transfera na mjenjašnicu, pričekajte dan, dva i onda ste spremni za vašu kupovinu. A prije SEPA transfera, naravno, siguran sam ima nekoliko videa koja još niste pogledali, tako da odaberite svoj sljedeći video, a mi se vidimo uskoro već u idućem.